Svima želim dobro jutro. Još malo ćemo pričekati da nam se priključe ostali sudionici. Da nam je neko rekao prije nekakvih pola godine da ćemo na ovakav način održavati konferencije i razgovarati o ekonomskoj situaciji što u Hrvatskoj, što naravno u svijetu, teško da bi itko mogao povjerovati, ali eto, šta je tu je, privikavamo se na te novo normalno što se kaže i čini se da će trajati još neko vrijeme. A upravo ćemo danas razgovarati o ekonomskim implikacijama svega ovoga kroz što prolazimo. Ja mislim da mi sad otprilike možemo i krenuti, a oni koji nam se još priključe, mislim da će vrlo jednostavno i lako pohvatati gdje smo u principu došli. Dakle, sve vas srdačno pozdravljam, želim vam dobro jutro na Bisnodov webinar o izazovima u poslovanju u vremenu korona krize. Kako tu krizu prevladati, kako, da li se usudimo reći, izaći neokrznut, jer da li to gotovo pa nemoguće. Mislim da je Warren Buffett jednom rekao, kaže, nije problem zaraditi kad svi rastemo, nije to tajna uspjeha. Tajna uspjeha i tajna mog uspjeha, tako je on rekao, je što sam ja kada bi dolazile krize najmanje gubio. Nalazimo se u jednoj takvoj situaciji, o tome ćemo sada i danas razgovarati u ovom webinaru. Dakle, tijekom cijelog trajanja webinara možete postavljati svoja pitanja, osim naravno našim panelistima. Vaši mikrofoni su za sad isključeni. Kada dođe na kraju vrijeme za pitanje, otvorit ćemo mikrofone, samo onda molimo čisto za jednu kolegijalnost i tako dalje, da ne nastane jedan kakofonija zvukova, a tijekom cijelog trajanja webinara možete postavljati pitanja tekstualno, mi ih tu vidimo i onda ćemo to našim panelistima i postaviti. Dakle, želim pozdraviti naše paneliste. Uvodničar će biti gospodin Miroslav Špiranović, regionalni direktor prodaje Bisnoda. Biće s nama je i gospodin Damir Nevjestić, direktor AstraZeneca za Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu, gospodin Igor Pavešić, menadžer za ključne kupce ABB Hrvatska i gospodin imenjak moj Aleksandar Rajčević, regionalni menadžer za sigurnost i compliance IKEA. Gospodo, dobro jutro i dobrodošli. Ja da ne duljim, dakle, niko nije mogao pretpostaviti, kao što sam rekao na početku prije 6 mjeseci, da će svijet, da će Hrvatska ovako izgledati danas. Europska komisija, ako se ne varam, prekjučer je revidirala nekakve brojeve što se tiče i gospodarsko-ekonomskog pada za Hrvatsku. Sada je to na 10,8%, predviđa se rast iduće godine od 7,5%. Ne treba biti atomski i nuklearni fizičar ili matematičar kada bi se to sad krenulo računati, da će nam očito trebati nekakve minimalno 3 godine da bi se vratili na stanje od 2019. od prošle. Dakle, kada bi još tome pridodali ono što smo trebali možda rasti u ovoj godini, dakle dolazimo do nekakve 4, nažalost možda i 5 godina da dođemo na situaciju gdje smo trebali biti na kraju ove godine. I to pod uvjetom da korona kriza do kraja ove godine prođe, odnosno što brže da prođe. Kako će se ta situacija razvijati, to doista još nitko ne zna. Uglavnom, ja više neću duljiti, kriza je udarila sa svih strana, udarila je i na ove proizvode, znači na dio ponude, jer su brojne tvornice bile zatvorene, bili su dobavni pravci onemogućeni, udarilo je na potražnju naravno, jer su ljudi bili zaključani doma, udarilo je na radna mjesta. Svaka država se na svoj način bori sa tom krizom. Kako mi tu stojimo i koji su brojevi, gospodin Miroslav Špiranović?
Lijep pozdrav svima, ja sam Miroslav Špiranović, ja sam regionalni direktor prodaje za područje Hrvatske. Sa mnom će danas sudjelovati naš analitičar na nivou biznis grupe Branimir Kovačić, a ako bude nekih posebno stručnih pitanja, uključit će se Branimir u pravom trenutku. Ja bih htio reći da samo vrlo kratko o biznisu, vi ste većinom i naši klijenti, sudionici ovog webinara. Mi smo zapravo poslovni pružatelj tržnih kreditnih usluga, poslovnih usluga na području cijele Europe, pa tako i Hrvatske. Jel? Ono što bih ja htio reći za ovu temu koja sad nam je otvorena, a to je da smo mi zapravo bili svi zatečeni polovinom ožujka sa ovom situacijom. U jednom trenutku smo utihnuli svi. Jel? Mi smo pripremili, zapravo ja ću vam reći kako je biznis reagirao i šta smo kao davatelj poslovnih informacija napravili. Vidjeli smo da dolaze 3 faze su se desile. Prva tiha faza, kad je država proglasila epidemiju, zapravo puno firmi je potpuno stalo s radom i još se nije znalo što će se desiti. Država je na sreću ipak kupila vrijeme time što je pomogla 3 mjeseca sa onom pomoći potporama. Desila se onda druga faza polarizacije kada su industrije koje nisu bile zahvaćene dobile pravo na rad i zapravo one su počele tražiti nova tržišta i nove kupce. Ono što se nama pokazalo je da se počele tražiti podaci o tržištima koje prije nisu bila tražena. I krenula je vrlo brzo proaktivna faza, već nakon mjesec i pol, gdje smo vidjeli da ta obnova podataka je tražena i zapravo novi modeli da se prepozna što se događa s firmama na tržištu, da li će uopće biti u mogućnosti koristiti usluge jedni od drugih. Jer nama je zapravo stala za razliku od 2008. to ćemo malo kasnije reći, nije samo stala potražnja. Tada je nekretninski sektor zapravo stvorio balon koji je kroz 2-3 godine zaustavio tržište. Ovdje se u 3 tjedna sve dogodilo. Mi smo morali reagirati, pa ja ću samo reći šta je biznis napravio. Postavili smo se na način da smo prvo relaksirali valute plaćanja. Pustili smo jedan program zvan Solidarnost koji ste mogli primijetiti. Otvorili smo podatke iz regije za sve naše klijente 3 mjeseca da bi se tržište moglo malo smanjiti rizik poslovanjima inozemstvu. Ja? I tu smo onda zapravo to pozicioniranje novo napravili. Kako smo svi radili od kuće, vidjeli smo zapravo da tvrtke pokušavaju sada otići sa onih živih kanala, našto u B2B sektoru, na čisti online, odnosno telefon. I nama je ova internetizacija koja je dosegla do ove stupnja i pomogla da se održimo. Ja bih sad rekao u kojem stanju je danas situacija. Vi ste vidjeli da je vlada odgodila predaju godišnjih financijskih izvještaja do 30.6. Tako da smo mi na današnji dan negdje objavljeno oko 85.000 GFI-eva na području Hrvatske, s tim da neke od tih podataka ću vam sad i pokazati, pa ćete vidjeti zapravo kakva je kondicija tržišta. Ono što smo mi predvidjeli je da možemo dati neke modele prediktivne, da vidite kako je stanje tvrtki sad u ovom trenutku, ne na temelju podataka iz 2019. Ja ću sad probati uključiti samo malo ono što smo pripremili. Evo, ako je u redu. Ok. Ne znam da li svi vidite ekran koji je prikazan. Ja vjerujem da se vidi, tako da. Vidite? Aha, dobro. Evo, na ovom panelu koji sad ovdje pokazujemo, vidi se ta kondicija koja nas je dočekala u ovom trenutku. Ovo su kvantitativni podaci realnog gospodarskog sektora. Vidite, broj poduzetnika to su broj tvrtki koji je predao, zapravo koji je ovu godinu prošlu uspješno završio, je 135.716. Desno je stavljen jedan indeks, nama je raslo zapravo, vidite da je tržište bilo u rastu prije same pojave pandemije. Ovaj indeks 1,7%, 1,017 govori da je 1,7% raslo broj poduzetnika i rastao je i broj radnika. Negdje jedno poduzeće nosi oko 7 ljudi zaposlenih, to je negdje na milijun ljudi nam se skoro vrti real sektor. Jel? Ovaj broj dobitaša i gubitaša je zanimljiv, vidite da smo preokrenuli trendove i 2020. je trebala biti godina obnove i rasta. Ona je 2/3 tvrtki je bilo u dobiti, investitori su ostali i izvoznici u biti u stagnaciji, ali se vidjelo da je trend pozitivan. To se vidi po ovim dolje pokazateljima financijski u realnom sektoru. Poslovni prihodi su rasli, ovih 783 milijarde kuna, govori o tome da je 5% rasao prihod 2019. u odnosu na 2018.
dobit prije oporezivanja i nakon je zapravo ostala na 18% rastu. Sve je govorilo da idemo u dobrom smjeru i da je čak i ova prosječna plaća, znamo da je realni sektor nešto niži od državnog i javnog, ali je 5.700 zapravo bio prosječni neto i on je 2,5% bio veći. Ova produktivnost po radniku, zanimljiva i profitabilnost, vidite kad se prihod razlomi na ovaj broj ljudi, zapravo jedan radnik je povlačio malo preko 100.000 eura godišnje i to je raslo sa 1,6, a dobit je ostajala po jednom zaposleniku od 30.000 kuna godišnje. To su sad podaci koje smo stavili kao kondicijske podatke za ono što slijedi. Sad, kako je došla situacija da mi nemamo u ovoj godini dobre pokazatelje, jer predaja je tek krenula krajem 6. mjeseca, mi smo uveli neke prediktivne modele, jedan od tih se zove Failure Score. Failure Score ćete naći ako ste naši klijenti u našem alatu koji se zove Portfolio Intelligence. Mi ga sad prenašamo u poslovnu Hrvatsku. Znači svi koji su korisnici poslovne Hrvatske, priprema se prijenos ovog modela u poslovnu Hrvatsku i pogledajte šta taj skor kaže. On vidi zapravo kolika je sigurnost da tvrtka neće u budućnosti imati pravni lijek od strane vjerovnika, da neće obustaviti rad, da neće ići u blokadu i da neće biti proglašena poreznim dužnikom. I naravno da smo onda dali analitiku tog istog modela za Hrvatsku, evo daću vam za regiju prikaz. Ko vidite ovdje kaže distribucija ocjene tog skora od strane izbrisanih tvrtke. Evo tvrtke koje su stradale u epidemiji zapravo imale su taj skor, vidite, vrlo mali u Hrvatskoj, 1, 3, 5. Sve ove druge sitni pokazatelji pokazuju da se većina tvrtki nije pala u problem da su morale biti blokirane ili zatvorene. U Sloveniji je malo pomaknut taj, kod njih je po ovome što sad ispada puno više tvrtki bilo srednje stabilnosti koje su stradale, koji su imali indeks od 11 do nekih 23. Gledajte, u Srbiji zapravo do indeksa 15 tvrtke su imale velikih problema sa nastavkom rada u vrijeme epidemije. Šta govori ovaj indeks? Ja ću samo malo vratiti to nazad. On govori da unaprijed možemo znati, kad pogledate koji indeks Failure Score ima tvrtka, da li će moći dobro raditi u uvjetima krize. I taj indeks ćemo ostavljati na našim panelima unutar softvera. Ono što još možemo reći da indeks plaćanja smo korigirali na način da sad možete vidjeti koliko su dani plaćanja kupaca i dobavljača. Prošla godina zapravo pokazuje da ste negdje 50 do 80 dana je bilo plaćanje i to vezivanje je išlo na nekih 80 dana, a plaćalo se u roku 50 dana. Jel? Ja ću sad zamoliti da samo se vratim nazad u panel, ako me možete vratiti. Evo, ovo bi bilo za ovu prvu temu, samo što ste najavili. Saša, pa ako ima još neke druge pitanje, možemo nastaviti. Dobro, doći ćemo kasnije do pitanja. Idemo sada do gospodina Damira Nevjestića. Koja su vaša iskustva, dakle AstraZeneca, vi ste direktor AstraZeneca za Hrvatsku i za Bosnu i Hercegovinu, i bit će možda zgodno čuti i tu usporedbu u ovih prvih 6 mjeseci ove godine, ili da kažemo od ožujka pa do evoga srpnja, kada smo dakle pod udarom ove korona krize. Dobar dan svima, moje ime je Damir Nevjestić, ja sam direktor AstraZeneca za Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu. Možda samo kratko o kompaniji. AstraZeneca je globalna biofarmaceutska inovativna kompanija. Zapošljava nekih 60.000 ljudi u svijetu, to je švedsko-engleska kompanija. Bavi se istraživanjem, razvojem i omogućavanjem dostupnosti novih terapija i lijekova u raznim područjima i u raznim bolestima, tako da kažem. Najviše onkologija, kardiovaskularne znači bolesti i respiratorne bolesti. AstraZeneca znači je dio globalne korporacije, tako da mi smo od samih početaka ove krize imali svoj lokalni krizni tim kojim smo donosili određene odluke i preporuke za naše djelatnike, ali isto tako pratili smo i globalne smjernice, jer je globalna kompanija dala određene smjernice u smislu zaštite djelatnika, u smislu zaštite poslovanja.
Ono što je bilo prvo nužno osigurati, to smo napravili, a to je da je opskrba lijekovima stanovništva u Hrvatskoj i globalno, sad govorimo za Hrvatsku, apsolutno morala biti najveći bila je. Tako da mi je jako drago da od samih početaka krize svi pacijenti koji su bili u potrebi, znači za AstraZeneca lijekovima su mogli i znači bili su snabdijevani redovito. Dodatno, odmah smo išli u zaštitu djelatnika na način da smo znači povukli djelatnike za rad od doma. Mi imamo jedan dio terenskih djelatnika koje smo s obzirom na njihov stalni rad, edukaciju liječnika i promociju sa liječnicima u bolnicama, a bolnice su veliki u principu mogući izvor zaraze, povukli smo ih doma. Iako je farmaceutska industrija konzervativna industrija, ja bih rekao sa dosta osobnih kontakata i malo kasnimo možda u toj nekoj virtualizaciji, digitalizaciji, moram priznati da smo i uz pomoć globalnih alata i uz naše znači lokalno znanje uspjeli vrlo brzo unutar nekoliko tjedana praktički potpuno prebaciti naše poslovanje na virtualne i na digitalne kanale. Svi smo se povukli za rad od doma i isto tako prema našim znači ja mislim da ovo nisam ja, pa ne znam da ovo je dupli zvuk. Znači, povukli smo se od rada od doma i u principu nastavili poslovanje redovito u svakom od naših segmenata. Segmenata promocije, segmenata marketinga, segmenata financija i segmenata ostalih suportivnih funkcija. Što se tiče poslovnih rezultata, logično je da su poslovni rezultati dosta loši nego i da su bili iznenada, znači dosta loši nego ranije. Tu je nekoliko aspekata. Jedan aspekt je da sami znamo da u zdravstvu kao dijelu života u kojem mi sudjelujemo, inače je likvidnost jedan veliki problem. Znači ta likvidnost se produbila i nastavila i unatoč tome uspjeli smo sa veledrogerijama i veledrogerije sa državom znači način, modalitet kako snabdjeti redovito znači tržište lijekovima. Dodatno, dostupnost novih terapija, s obzirom na smanjenu likvidnost i na smanjenu ekonomsku aktivnost, logično je da će biti kroz manje punjenje proračuna i manja dostupnost sredstava za nove terapije, za nove lijekove. Tako da to pretpostavljamo da će biti srednjoročno i moguće dugoročno udar na naše poslovanje i generalno poslovanje farmaceutske industrije u Hrvatskoj. Mi smo naše planove uskladili, naravno ne možemo dati konkretan odgovor koliko i što će to biti u ovoj godini i idućoj, to će ovisiti o samoj dubini i duljini krize, ja bih rekao. Ono što će biti bitno je kako brzo će kriza se zaustaviti ili na koji način će znači pokazatelji ići prema dolje ili prema gore. I da vidimo na koji način onda mi kao farmaceutska industrija možemo pomoći u pronalaženju cjepiva, lijekova ili načina na koji ćemo moći se s tom pandemijom nositi i boriti. I na osnovu toga onda vidjeti koliko će dostupnost novih terapija biti omogućena, sve radi ishoda liječenja pacijenata koji su znači trenutno u nekakvim stadijima bolesti. I još jedna stvar koja će na naše poslovanje imati utjecaja, činjenica ili generalno na zdravlje stanovništva, ja bih rekao. Zbog lockdowna, zbog zatvaranja bolnica i zbog situacije u kojoj pacijenti nisu mogli doći do bolnice i zbog toga da se zdravstveni sustav generalno bori protiv COVID-a u najvećoj mjeri, postoji jedna bojazan da dio drugih terapija, dio drugih bolesti, pitanje koliko će biti liječeni jer pacijenti ne dolaze na preglede, ne dolaze na dijagnostiku, ja bih rekao, a ne dijagnosticiranje nakon toga dovodi nažalost do težih oblika i do loših ishoda. Tako da je sad bitno osim financijskih pokazatelja, pogotovo u ovom sektoru raditi i razgovarati o tome sa udrugama pacijenata i generalno sa javnošću, da moramo raditi na tome da se dijagnostika nastavi, da nemamo nakon epidemije COVID-a koju ćemo na ovaj način će se završiti i zatvoriti, da ne postoji pandemija nakon toga onkoloških bolesti, dijabetesa ili nekih drugih bolesti. AstraZeneca tu radi dosta u smislu pokušaja pronalaska cjepiva. Mi smo zajedno sa sveučilištem u Oxfordu znači razvijamo cjepivo koje se nadamo da će biti dostupno ukoliko
sama etape, znači istraživanja budu uspješno, cjepivo bude sigurno i djelotvorno, da bi se moglo, znači, na taj način zaustaviti samo širenje virusa. Ukoliko ti napori budu uspješni i pozitivni, AstraZeneca radi na distribucijskim ugovorima diljem svijeta kako bi se pravilno rasporedila, znači i u Europi i u diljem svijeta, znači to cjepivo koliko ono bude pozitivno i uspješno. I na taj način nadamo se da ćemo, ako se na taj način zaustavi kriza, onda moći u idućem periodu pozitivno gledati na financijske pokazatelje i na izlazak iz krize. Da li će ona biti kratkoročna, dugoročna, ovisit će, kažem, o duljini trajanja i o tome kako će se Hrvatska moći sa financijskim pokazateljima izvući kroz cijelu ovu godinu, tako da onda možemo napraviti planove za dalje. Tako da to je nekako ukratko za početak, a onda možemo, kad budu određena pitanja ili dani rasprava u panelu. Hvala lijepo. Hvala gospodine Nevistiću. Idemo sada do Igora Pavešića, direktora za ključne kupce u ABB Hrvatska. Što kažete vi, što kažu ključni kupci? Pozdrav svima. Par riječi o ABB-u. Znači, ABB je firma koja ima 130 godina tradicije, radi u 100 zemalja, ima preko 130.000 zaposlenih. Znači, globalna firma gdje ABB u Zagrebu ima odgovornost za tržišta bivše Jugoslavije i Albanije. Ono što možemo podijeliti s vama je da, naravno, korona kriza je iznimna kriza u smislu jačine, u smislu šoka i u smislu brzine kojom se stvari odvijale. Govorili smo malo u usporedbi sa krizom, financijskom globalnom krizom u 2009. Ono što smo rekli je da je velika razlika u smislu brzine kojom se stvari odvijaju. Ono što smo mi primijetili, odnosno najveći utjecaj koji je ta kriza za nas imala do sada, je nemogućnost održavanja postojećih obrazaca poslovanja, gdje smo, naravno, kao i svi, morali uvesti rad od doma. I ono što nam je bilo veliki problem, s obzirom da mi dosta svojih prihoda ostvarujemo iz pružanja usluga našim korisnicima u regiji, znači restrikcije putovanja, nemogućnost pružanja usluga na mjestima gdje se realiziraju projekti, i što je dovelo do usporavanja i realizacije tekućih projekata i nesigurnosti u izvršavanju i uopće mogućnosti ugovaranja takvog tipa usluga u budućnosti. No, ono što je dobra stvar je što je kriza iz 2008. i 2009. uspostavila određene procedure i modele kako na globalnoj razini, tako i u našoj tvrtki, koji se odnose na upravljanje rizicima, analizi dobavljača i kupaca, što nam je uvelike pomoglo da u današnjoj krizi relativno bezbolno prebrodimo taj početni šok, i mogu reći da, recimo, naši rezultati za prvi kvartal su bili na razini planiranih prihoda i dobiti, a sada kako stvari stoje, znači sad smo završili u drugom kvartalu, drugi kvartal je čak i bolji i od prošle godine i od plana. Ono što je specifično za ABB je da smo mi tvrtka koja radi u sektorima energetike, u sektoru transporta i transportne infrastrukture, u industriji i u robotici, tako da bih rekao veličina udara i ozbiljnost problema s kojim se tvrtke susreću u Hrvatskoj, u regiji, uvelike ovise o sektoru u kojima tvrtke posluju. Dakle, veliki dio prihoda koji mi ostvarujemo dolazi iz projektnih poslova, gdje se projekti pripremaju više godina i oni imaju trajanje od bar godinu dana pa na više, tako da je ta inercija dosta velika. Ovisit će znači, rezultati do kraja godine i ono što se očekuje će sigurno ovisiti o tome da li smo mi na kraju krize ili je ta kriza tek počela. Tako da ja mislim, s obzirom ako gledamo pokazatelje i kako su investitori raspoloženi na svjetskim burzama, ako vidimo oporavak cijena sirovine, oporavak cijena nafte, indeksi potrošača i optimizma potrošača i u Europi i u Americi rastu,
nekakvo mišljenje globalnog financijskog tržišta koje uvijek gleda unaprijed od 6 mjeseci do godinu dana, da je de facto ono najgore iza nas. S druge strane, ako pogledamo situaciju u našoj regiji, vidimo recimo jučerašnje snimke iz Beograda, ono što je sigurno je da je neizvjesnost velika i da de facto se situacija može okrenuti iz dana u dan. Jedan od glavnih alata na koji se oslanjamo je upravljanje kreditnim rizikom i ono što nam je pomoglo je i servisi kao što je Bisnode. Znači, korporacija želi s jedne strane osigurati profitabilan rast, s druge strane maksimalno moguće smanjiti rizik na prihvatljivu razinu, gdje analitika poslovanja naših kupaca, povijest odnosa sa AVB-om de facto definira da li i u kojoj mjeri želimo uopće raditi s nekim kupcima i koje financijske i komercijalne uvjete takvim kupcima možemo dati. Tako da ono što vidimo danas je da ABB-ova strategija je da se usmjeri što je moguće više na digitalne tehnologije, na sektore industrije koji su danas propulzivni, a to su većinom data centri i e-mobilnost. To je nešto što može osigurati jedan dugoročni rast, dok vidimo probleme recimo u investicijama i u investicijskom održavanju kod tradicionalnih industrija kao što su nafta i plin i transport i rudarstvo. Znači, ono što bi bio savjet je u najvećoj mogućoj mjeri se pomaknuti od tradicionalnih industrija na digitalno orijentirane industrije i naravno maksimalno upravljanje rizicima, tako da s obzirom na likvidnost i s obzirom na solventnost koja je inače, budi rečeno, puno bolja nego 2008. i 2009. jer vidimo snažan upliv države u osiguranje likvidnosti, tako da naša projekcija je da je mogući lagani pad u trećem kvartalu, ali da što se tiče 2020. godine da će rezultati biti na planiranima ili čak i nešto bolji. Gospodine Pavišiću, hvala. Evo za sada imam već par pitanja, ali doći ćemo nešto kasnije na to. Gospodin Aleksandar Rajčević, menadžer za sigurnost i compliance iz IKEA. Dobrodošli, vaše izlaganje uvodno. Dobar dan. Mi kao organizacija IKEA Southeast Europe pokrivamo zemlje bivše Jugoslavije plus Rumunjsku i Ukrajinu, 5 zemalja u našoj organizaciji i to u dijelu cash and carry-a i online prodaje našim potrošačima. Što se tiče ukupnog bruto prometa, slično kao i kolege iz ABB-a, sustižemo ciljeve za ovu godinu i iz tog aspekta poslovanja ne bi trebali imati nekih većih poteškoća. Što se tiče bruto prometa, malo su nam veći naravno operativni troškovi koji su proizašli iz ove cijele COVID situacije i preventivnih mjera koje smo morali implementirati u naše poslovne jedinice, ali recimo relativno smo se dobro izvukli iz cijele te krize. Što može biti razlog tome je možda i što smo relativno rano počeli sa pripremama za krizni menadžment, također što je kolega iz ABB-a naglasio. Pravilan krizni menadžment i pravilan menadžment rizika u ovakvim situacijama je naravno jako bitan i pomaže ukupnom kontinuitetu poslovanja, ako ništa drugo, u samoj kompaniji. Tako da smo u siječnju imali već spremne recimo planove za pandemiju koje su bile prilagođene za te inicijalne informacije koje smo imali za COVID iz Kine. I već prvog tjedna u veljači smo imali sastanak našeg kriznog tima gdje smo malo, moram priznati, onako bljedunjavo gledali. Sam počeo izlagati o nekom virusu tamo negdje daleko u Kini što se pojavio, još nije bilo nikakvih naznaka da će doći do Europe, potom ne u ovakvoj eskalaciji. Bez obzira na sve, sukladno našim protokolima, rizik je bio identificiran i krizni menadžment je počeo sa svojim radom. Načelno smo započeli skoro odmah prilagodbu poslovanja, barem onog dijela što se tiče samog facilitija za tu moguću ugrozu koja bi nam mogla doći. Kako je to išlo na početku? Stresno.
nakon tog inicijalnog stresa i aktivnosti kriznog tima koje su bile danonoćne, gdje smo bili suočeni s mnogim nejasnoćama oko same pandemije, što je to virus, kako se zaštiti od njega, što moramo napraviti, što ne moramo napraviti. Razne poruke od vlada iz 5 zemalja koje pokrivamo, koje nisu bile dorečene i koje su bile naravno reaktivne, ali su vrlo brzo dolazile, stupale na snagu. Tako smo imali slučajeve da u 8 navečer saznamo da ujutro od 6 moramo recimo zatvoriti pojedine jedinice, što nam je stvarno predstavljalo velik izazov u samom kontinuitetu poslovanja i prilagodbi operacije. No, nakon tog nekog stresa polako smo se prilagodili i u tom nekom novom normalnom naučili smo živjeti i raditi. Ono što smo se postavili odmah na početku, nekim inicijalnim sastancima, to su neki strateški ciljevi djelovanja i ono što želimo postići, onaj vision position, što ga Šveđani vole zvati, a to je bilo da je sigurnost naših zaposlenih i kupaca naravno naš najveći prioritet. Pogotovo kad se radi o bolesti i pandemijama, to je bila condicio sine qua non u samom poslovanju. I naravno, sljedeći prioritet je bio prilagoditi naše operativne aktivnosti što je više moguće, naravno, limitima tog novog normalnog, da bi ispunili zahtjev naših krajnjih potrošača, naših kupaca, najviše što možemo, da s time uzmemo što je moguće manje rizika za zdravlje i tih kupaca koje služimo, ali naravno i naših zaposlenih koji su ti koji nam osiguravaju samo poslovanje. To je bila neka naša zvijezda vodilja kroz ta 2 mjeseca i u ta 2 mjeseca, nažalost, prekinuli smo poslovanje što se tiče cash and carry-a u svim našim zemljama zbog restriktivnih mjera vlade, a i pojedinih zemljama zbog same epidemiološke situacije koja je bila i procjene našeg kriznog tima da bi taj rizik prevelik jednostavno da se nastavi. Ono što smo naučili, čak i govorimo često o samo negativnim stvarima, ali ima i dobrih stvari koje su recimo proizašle iz ove krize. Mi kao jedan veliki globalni sistem smo naučili da možemo biti brži, da možemo biti efikasniji, da možemo biti decentraliziraniji, da možemo biti puno domišljatiji i konkretniji nego u nekim normalnim okolnostima kad slijedimo neki normalni decision flow koji imamo u kompaniji. I upravo ta brza, dobra i efikasna prilagodba koju smo pokazali i taj management promjena koji je jako bitan pogotovo što se tiče i samih zaposlenih i operacija i svih analiza rizika koje smo radili vezano s to, nam je pokazalo da, odnosno kao rezultat toga imamo taj recimo relativno pozitivan financijski rezultat u ovom trenutku. Sada trenutno mi kao IKEA Southeast Europe smo u fazi nekakvog follow-upa što se tiče kriznog menadžmenta gdje analiziramo kako smo odgovorili na istu, kroz razne timove, kroz naše vanjske partnere, provjeravamo sve aspekte poslovanja od nekih organizational structures, do nekih komunikacijskih protokola, preventivnih mjera koje smo implementirali, da li su dovoljne, da li trebamo nešto dovoljno napraviti, a sve kako bi osigurali taj kontinuitet poslovanja. I naravno, mislim da smo svi svjesni da taj neki drugi val pandemije kojeg očekujemo će najvjerojatnije doći i pripremamo se naravno i za njega. Koliko god možemo, sad smo puno iskusniji, pametniji, puno više informacija kola i vjerujem da ćemo biti možda još uspješniji što se tiče toga. Što se tiče tog drugog vala, strateški neki ciljevi, odnosno stvari koje bi željeli provući kroz taj risk management i krizni management je naravno sigurnost zaposlenih i kupaca, kao što je bio prioritet od početka, no sada bi se fokusirali možda više i kako su naši ključni poslovni partneri riješili to pitanje u svojim kućama, odnosno u svojim djelatnostima. Zatim bismo željeli, to smo već počeli, analizirati cijeli koncept osiguranja, gdje bi napravili cost-benefit exposure analizu oko moguće isplativosti prodaje dijela rizika business continuity-a osiguravajućim kućama, da vidimo da li tu možemo unaprijediti naš taj insurance koncept. Zatim, nešto što se pokazalo jako bitno, a to je fleksibilizacija, odnosno dodatna fleksibilizacija naših operacija, gdje moramo naravno pričati prije svega sa našim zaposlenima, kasnije sa socijalnim partnerima, ali i sa vladama,
kako bi se moglo u takvim nekim situacijama kao što je pandemija napraviti fleksibilizacija radnog prava i odnosno poslodavac zaposleni. Kao jedan primjer, kad smo morali zatvoriti taj cash and carry dio biznisa, u nekim zemljama imali smo problema, recimo blagajnika koji realno nije više imao nikakvog posla, staviti na neko drugo radno mjesto gdje bi recimo pomagali logistici u online salesu i samim time zadržali radno mjesto tog blagajnika. Bilo je jako teško dodatne konzultacije i sa vlastima i s pravnim stručnjacima, našli smo neki način da to bude i naravno legally compliant, ali i na obostrano zadovoljstvo i zaposlenih i nas. Znači taj dio želi bi staviti jedan dodatni fokus u ovom pripremnom periodu. Zatim, kritično što nam se pokazalo su i naši kritični poslovni, odnosno ključni poslovni partneri, jer da bi mogli biti uspješni i raditi u nekim kriznim situacijama, moramo imati pouzdane, organizirane, jake poslovne partnere koji nas mogu pratiti kroz tu pandemiju i koji mogu čak si priuštiti jedan dio ugrožavanja kontinuiteta poslovanja, a da pri tome ne bankrotiraju, odnosno ne napuste nas kao partner. Tu bi se poslovni fokus stavili na supply chain, pogotovo ako ćemo ići na tu online prodaju, a tu moramo napraviti deep screening svih naših partnera, provjeriti njihove planove kontinuiteta poslovanja i naravno pomoći im da ih unaprijede kako bi, ne daj Bože, ponovo nekih poslovnih restrikcija mogli prebroditi taj dio, odnosno nastaviti sa svojim radom i supportom našim krajnjim kupcima. I na kraju, možda ne zadnje, ali rekao bih jednako bitno kao i sve drugo, operacije su nam se promijenile. Ovo je novo normalno više ne izgleda operativno kako je izgledalo ranije. I sada u recimo nekim mirnim trenucima poslovanja želimo napraviti detaljnu analizu rizika svega što smo napravili, svih promjena što smo napravili. Mapirat ćemo te kritične i visoke rizike, staviti određene mitigacijske mjere i prikladne kontrolne mehanizme na njihovo mjesto i pokušati se koliko je to moguće uskladiti sa risk apetitom grupacije, a da ipak održimo jedan dio fleksibilnosti i efikasnosti prema krajnjim kupcima i naravno bottom line u profitabilnosti lokalne organizacije. A recimo to bi bio realno mali osvrt što je bilo što se tiče COVID-a za IKEA South Student. Gospodine Rajčeviću, hvala vam puno. Evo, svima je zajedničko to što ste rekli, dakle sve ovisi kako će izgledati taj drugi val, dakle drugi dio godine, a onda zapravo i sljedeća godina. I zato mi je drago da je s nama i gospodin Nevjestić iz AstraZeneke, čija tvrtka naravno tu radi na razvijanju cjepiva. Nadam se da smo uspjeli dobar networking s vama sada uspostaviti, tako da preko veze možda i nešto dobijemo toga. Dakle, šalu na stranu, koliko je potrebno da se cjepivo razvije, da se potvrdi njegova učinkovitost i ono što je zapravo puno bitnije, proizvesti dovoljne količine da bi se procijepila populacija globalno gledano. Pa gledajte, ajmo reći, do pojave ove pandemije, znači realno iza lijekovi za cjepiva minimum nekoliko godina. To je bilo neko redovno vrijeme. Sad napori cijelog svijeta su usmjereni prema tome da se pokuša na što brži način, znači doći do odgovora, da li lijeka, da li znači cjepiva za koronavirus. Novi, jedan soj je malo recimo drugačiji, on je poznat od ranije, tako da znanstvenici, mnogo kompanija rade na istraživanju i na omogućavanju učinkovitog i sigurnog cjepiva. Ono što je bitno da svaka faza istraživanja je pomno praćena od strane svih regulatornih tijela i na kraju krajeva da nijedno cjepivo neće biti proglašeno sigurnim, učinkovitim dok ga regulatorno tijelo ne ispita i naravno i nakon samog odobrenja će nastaviti se praćenje djelotvornosti i znači učinkovitosti samog cjepiva. AstraZeneca je, kao što sam rekao u svom uvodnom izlaganju, zajedno sa sveučilištem u Oxfordu razvija jednu vrstu cjepiva. Mi nismo jedini, ali naše cjepivo je trenutno u fazi 3 istraživanja i počelo je prije nekih mjesec dana istraživanje
ljudima, znači na zadnjim dobrovoljcima je znači počelo također ispitivanje ovog cjepiva. Također u isto vrijeme, s obzirom da je ovo totalno nova situacija i kad sam rekao ranije treba nekoliko godina za istraživanje, ispitivanje, proizvodnju i tako dalje, mi smo također napravili jedan korak koji do sad nije bio uobičajen, a to je da naše proizvodne pogone preusmjeravamo u proizvodnju ovog cjepiva, iako još uvijek nemamo sa sigurnošću odgovor da će ono biti učinkovito, sigurno i odobreno na kraju krajeva. A upravo zato ovaj drugi dio vašeg pitanja, kako se to može proizvesti, koliko brzo i dovoljno. Ako ćemo čekati da se cjepivo pokaže učinkovitim, odobrenim i onda počnemo sa proizvodnjom, to će značiti vjerojatno 2 do 3 godine dostupnost samoga cjepiva. AstraZeneca je napravila jedan dodatni korak, znači počela je sa proizvodnjom zajedno sa svojim partnerom, znači zajedno sa partnerima i također zajedno sa vladama praktički cijelog svijeta, Amerika, UK, znači Europska unija, stvaraju se dogovori putem kojih mi proizvodimo znači cjepivo unaprijed, ukoliko ono bude učinkovito, ukoliko ono bude sigurno, primjenjivo i odobreno, ono može biti dostupno, ja bih rekao čak prema nekim zadnjim podacima i do kraja ove godine, pa i onda početku znači 2021. Kad ste rekli idemo se nešto dogovoriti preko reda i tako dalje, ono što mi je drago također da je visoka etičnost zastupljena i u ovom slučaju. Znači dogovori sa svim vladama rade se na način da se recimo za Europsku uniju je potpisan ugovor za oko 400 milijuna cjepiva, gdje bi se onda sukladno veličini stanovništva znači ravnomjerno raspoređivale količine potrebne i nužne za znači ovoga cijepljenja. Ne možemo govoriti da li će ono biti odobreno, da li će biti učinkovito. Ono što mogu reći da zbilja radimo maksimalne napore, pokušamo skratiti to vrijeme istraživanja i odobrenja, kako bi što prije moglo biti cjepivo dostupno koliko bude sigurno, učinkovito i odobreno i na taj način riješiti, ajmo reći, ovu krizu sa zaustavljanjem, znači sa zaustavljanjem ovoga epidemije. I onda da se sljedeći put vidimo uživo, a ne ovako online. Da, nadam se da do kraja godine, odnosno početkom idućem. Ono što je bitno, obično se povezuje, sad će to biti cjepivo, pa će se, ne znam, zarađivati milijuni i ostalo, nekad se tako stavlja u javnost možda informacija. Čisto za informaciju, trenutno ono što su mi javno objavili je dok traje pandemija, znači cijena samog cjepiva će biti cijena koštanja, s obzirom da ovo mislim da je utrka za borba za čovječanstvo i borba za nekakvu borbu protiv pandemije, a ne nužno znači profitabilnost da bi se na njemu zarađivalo. Ja bih rekao, dok to ne bude dostupno, svi moramo pratiti preporuke, izbjegavati bliske kontakte i tako dalje, da ne govorim u ime stožera, ali činjenica da mnoge farmaceutske kompanije, AstraZeneca također rade na tom cjepivu. Nadamo se da će ono biti uspješno, učinkovito, dostupno i da ćemo onda uskoro moći reći da je pandemija pobijeđena. Gospodine Vitliću, hvala. Gospodine Pavičiću, vi ste u nekoliko navrata rekli dakle, kako funkcionirate projektno i pretpostavljam da je ovo seljenje na online, na ove platforme, bilo puno bezbolnije što se tiče već ugovorenih i postojećih projekata. Međutim, što se tiče dogovaranja novih projekata, ostvarivanja novih poslovnih kontakata, otvaranja vrata, koliko je zapravo ovo utjecalo na to, otežalo ili možda olakšalo? Pa, kao što svi znamo, mi pripadamo jednom tržištu koje u jednom poslovnom odnosu jako voli osobni kontakt. Znači, ono s čim se prodaja danas susreće je potpuno novi način rada, gdje taj neki odnos s kupcem i na tržištu je postao puno kompliciraniji i teži. Pogotovo ako znamo da mi već znači od 3. mjeseca uz relativno slabije i kratkotrajne restrikcije nismo u stvari u mogućnosti služiti tržištu kao što smo to bili u prošlosti. Znači sigurno u tom dijelu prodajnih nekih aktivnosti još uvijek smo jako hendikepirani, nismo u poziciji da možemo jednostavno zamijeniti
odnose s kupcem i prodaju sa online platformama, znači jer smo de facto isključivo orijentirani na B2B kupce, ali Ja trenutno ne čujem gospodina Pavešića, ne znam da li ga vi ostali čujete. Ne, zadnjih možda 15 sekundi, Igor, nismo vas čuli. Evo ga, sad čujete. Evo, sad čujemo. Znači, svi se nadamo da ćemo negdje se vratiti u tu staru normalu, bar što se tiče prodajnih aktivnosti, negdje početkom sljedeće godine. A kao što sam rekao, inercija je nešto što nam daje... Hoćete li, moram priznati, ne, jasno mi je, znači imate te ugovorene projekte koji se sada događaju. Da li, s obzirom ako 7 ili 8 mjeseci nećete imati novih prodajnih aktivnosti i sklopljenih poslova, hoće li vam se zapravo, ovo što ste rekli da ovu godinu očekujete da će biti na razini plana, to su poslovi ugovoreni prošle godine, recimo. Da li očekujete možda nekakve negativne efekte tek zapravo sljedeće godine? Pa to je vrlo moguće. Ako opet sam rekao, znači koliko, sve ovisi o tome koliko će kriza trajati. Ono što je za ABB, ajmo reći olakotna okolnost, što je ABB tvrtka u kojoj jedino što je stalno je promjena. Znači, postojeći planovi bez obzira na COVID krizu su uključivali i orijentaciju na nova tržišta koja su propulzivna, gdje je konjunktura puno jača, tako da mislim da će to biti kompenzirano nekakvim već planiranim rastom. Tako da mi sljedeće godine ne očekujemo da će to biti neki dramatičan pad, očekujemo da će to biti u razini nekih planova koje već imamo. Gospodine Rajčeviću, vi također, dakle ovaj online platforme sada kada govorimo, vi imate neku drugu situaciju. Možda je lakše prodati komad namještaja online nego ugovoriti novi infrastrukturni, energetski ili data centar što radi gospodin Pavešić. Što kažu vaši brojevi? Da li sada kupci prisiljeni silom prilika se ipak više odlučuju kupovati online i da li očekujete da će se taj trend zapravo nastaviti? Pa da, moram priznati u regiji imali smo dosta veliki boom u online prodaji. Iskreno ja sam bio dosta skeptičan oko toga, zato jer recimo kad neko kupuje sofu ili nešto, čovjek voli probati da vidi jer se nekako izgleda, ali pokazalo se suprotno. Jednostavno, valjda su potrošači toliko bili navikli i toliko su upoznati sa IKEA-nim proizvodima da znaju točno što žele i relativno im je lako odabrati proizvod sa naše platforme, platiti dostavu ili čak uzeti uslugu koju smo nedavno uveli, odnosno za ovo COVID-a uveli, to je contactless click and collect, gdje oni izaberu artikle koji žele ih odmah, mogu doći na naše robne kuće gdje samo sa kolicima ih recimo stavimo van objekta gdje ih mogu preuzeti. To se pokazalo kao jedno super rješenje koje su kupci prepoznali i mogu reći da se ovaj online boom nastavio i nakon reotvaranja naših robnih kuća sad, nakon COVID. Dobro, idemo sada do našeg čarobnjaka sa brojevima gospodina Špiranovića. Ono što me zanima, mnogi kažu da je zapravo ova kriza, globalno gledano, a zanima me što je sada i u Hrvatskoj, smrt za mala poduzeća, za male tvrtke. I da će zapravo oni možda podnijeti najveće gubitke i najteži udarac. Da, gledajte, ono što je sigurno da mala poduzeća su puno osjetljivija na neimanje prihoda, jel? I zato što drže nekad sva jaja u jednoj košari, kako se kaže. A ono što smo mi mogli reći da je generalno možemo podući, da ova socijalna distanca ima velik utjecaj na gospodarstvo. I to je takav utjecaj da zapravo ljudi, iako imaju i zadržali su svoje poslove, mnogi manje troše. I uvijek kad se manje troši, a manje se troši zato što je manje dostupno recimo Horeka kanala, vi ne idete sada na večeru sa svojim suprugom i trošite, i onda u tom trenutku, a taj mali restoran živi od tih 10 stolova ili kafe, bar, i u tom trenutku se vidjelo da socijalnu distancu moramo nekako razriješiti. Mi smo to razriješavamo bezkontaktnim načinima plaćanja, naročito ovim online platformama, još što rekao gospodin Rajčić malo prije, da se zapravo jedan dio tržišta preselio na web shopove, ali web shopove vam upravo nemaju male tvrtke. Zato se sada vidi da
pitanje reakcije na ovu krizu je zapravo pitanje vremena u kojem je ona došla. Ponovit ću sad još jedan put dio našeg panela. 2008. imalo se, krajem 2005. se desio udar, a do 2008. je zapravo tržište potražnje padalo. Sada se uopće nije bilo pitanje gospodarske djelatnosti, nego je za 3 tjedna stala i ponuda i potražnja. I upravo se sad događa to da kad veliki mogu to preživjeti, imaju prije svega i nekakvu zalihu, pa i kapitalnu, a mali ne. Zato vidite da recimo država nije pomogla s ovim mjerama 3 mjeseca, bilo bi na birou već par sto tisuća ljudi. Sad se to događa da više neće biti takvih potpora i sad će ono što mi slutimo da ovaj jesen će do kraja razotkriti stanje radne snage u Hrvatskoj. I vidjet ćete da desit će se sigurno veliki pritisak i na tržište rada, odnosno na nedostatak poslova. Ja. Ja tu ne mogu davati brojeve, zato što u ovom dijelu nismo, nikakvu analizu ne možete dati, zato što je nepredvidiva. Ona nema nijednog modela koji bi to predvidio. Jel? Ali ono što možemo pretpostaviti, zapravo ne možemo očekivati pomoć države u ovoj mjeri koji se dogodio od ožujka do lipnja, ako dođe do drugog vala, dakle 11. i 12. mjesec siječanj, jer za očekivati je dakle samim time padom gospodarske aktivnosti pada prihod države od poreza i svega. Dakle država se zadužuje da bi financirala ovo. Slažem, država mora brinuti onim dijelovima mirovina i javnog državnih poduzeća. Sad se pokazuje da države koje su se oslanjale na usluge kao što je Hrvatska imaju veliki problem. I vidjet ćete da je recimo puno teže ćemo proći mi, Španjolska i Italija, nego recimo jedna Poljska, čak i Srbija, koja nije imala turizma. Ne? Ali se radi o tome da neće više biti takvih potpora. Potpore su već sad svedene na 20% onog dijela koji je bio u drugom kvartalu. I ovaj treći kvartal sve ovisi kada će ona sredstva koja su najavljena, ona brizganje novca koje se očekuje iz Europske unije doći. Onih 10 plus 10 milijardi. Dok nema konsenzusa to neće ići nigdje i morat će se dijelovi tih sredstava ubrizgavati. Sad koliko će ići direktno za održavanje radnih mjesta, vrlo je upitno. Ovaj program koji nadomješta 2000 kuna za jedan radni dan je naravno pomoć, ali on ne rješava problem. To opet velika poduzeća koriste, a ne mala, vidite, to je ta situacija. Mali su zapravo sada pušteni da plivaju ko može plivati. Dobro. Kako, evo, može pitanje za sve, ne mora gospodin samo Špiranović, ali volio bih čuti vaše mišljenje. Kako komentirate, čitam brojne analize i svi se zapravo čude da je kao da je došlo do diskonekta između financijskog tržišta, odnosno tržišta kapitala i realnog sektora. S jedne strane, tvrtke već najavljuju smanjene dobiti, dakle bit će tu i manjih dividenda i svega ostalog i tako dalje, a s druge strane tržište kapitala, indeksi, burzovni i svi ostali ne pokazuju uopće nekakvu paniku. Ispada kao novaca ima, samo na nekim drugim mjestima. Evo ako mogu baš Dow Jones indeks pokazati malo samo na trenutak, ono što bi trebali vidjeti sada vi je sljedeće, pogledajte. Evo vidite, jel svima vidljivo Dow Jones? Hoćete mi samo potvrditi da svi vidite na ekranu? Da, vidi se. Pogledajte, ovo je ova godina, znači od početka godine do 5. mjeseca. Znači Dow Jones mjeri 30-ak najjačih poduzeća, njihove zapravo vrijednost dionica dijeli i aproksimira i dobija se jedna ponderirana linija. Vidite kada je udario 18.3. negdje glavni udarac COVID-a kad je i kod nas nastupila ključanje tržišta. Pogledajte sad koliki je to pad bio sa 20, sa 30 negdje od početka godine na 22, da bi sad se vratio na 25. Znači išlo je 30% pad, vrijednosti dionica vratilo se 20 toga i u 5. mjesecu je zapravo relativno brzo oporavak kad gledate indekse. Ovdje je prognoza globalnog rasta, a usporedba 2008-2020. Razlika između, vidite sad 2008. šta se dogodilo, na nivou kvartala su ove crveni stupci, plavi je godišnji. Pogledajte kako je dugo trajalo vraćanje u poziciju, od 2008. sve do 2010. tamo, kraja 2010. A sada je ovaj forecast stavljen ovdje, zato što je ovo pravljena ova linija prije 2 mjeseca. Vidite da je pličije pad, a snažniji oporavak. To je ono što je, evo malo prije smo čuli od naših supanelista, da zapravo ako nam ne desi se jaki pritisak korone i uspijemo li cjepivo dobiti u idućih godinu dana, da nam bude izlazak iz ove krize izgleda lakši nego one 2008.
Evo, ako je to bar malo pomoglo. Znači to je taj V-shape koji se kaže da će biti, dakle, strmi pad, ali će biti i strmi zapravo oporavak, ali opet to ovisi koliko će zapravo trajati ova epidemiološka situacija i lockdown. Malo nas je ministar Marić vratio u realno stanje kad je rekao da onaj dvostruki V neće biti baš tako jednostavan, ipak će još jednu godinu produžiti se, znači nije baš 8% iduće godine, to je jako optimistična prognoza, da ćemo sad izgubiti 10,8, vratiti 7,5. To je stvarno optimistična prognoza. Hoće ove neke tvrtke vratiti, ali generalno tržište to neće moći napraviti. Dobro. Kada govorimo o poslovanju, evo, želi li se još neko uključiti vezano za ovu temu? Možda samo jedan komentar vezano za oporavak tržišta i razliku između 2008. i 2011. Ono što je činjenica je da će oporavak biti upravo proporcionalna sa intervencijom države i centralnih banaka. Ono što je razlika velika je da je recimo američka i japanska centralna banka, njen odgovor na krizu, COVID krizu, je mnogostruko veći i višestruko brži. Znači oni su do sad već upumpali nekih 6.000 milijardi dolara, znači američka centralna banka. Ono što i ovaj oporavak indeksa, znači danas su indeksi na današnji dan su otprilike na razini onoga gdje su bili prije izbijanja krize. Ono što investitori gledaju u budućnost, ono što je problem u EU je nepostojanje konsenzusa da se oslobodi tih 750 milijardi o kojim se govori, i što se tiče Hrvatske, moj komentar je da smo sretni što smo dio te zajednice, da ćemo puno lakše se oporaviti nego naše zemlje iz regije, i da je ključna stvar za hrvatsko gospodarstvo je priprema projekata i povlačenja tog novca, tih famoznih milijardi koje sigurno Europska unija neće dati kao grant, nego iza toga će stajati određeni uvjeti. Bez kvalitetnih projekata te novce jednostavno mi nećemo vidjeti. Da. Što se tiče ovog, dakle, novog poslovanja, novog normalnog, nekoliko vas je spomenulo riječ fleksibilnost. Dakle, mislim da je Rajčević spomenuo fleksibilnost radnog prava u nekakvim ovakvim posebnim uvjetima. I svjedoci jesmo bili te nekakve fleksibilnosti da je država tu malo popustila što se tiče nekakvih pravila, da su se neke stvari možda malo ubrzale i tako dalje. Očekujete da će se to tako nastaviti taj trend kad se vidjelo da se to može zapravo tako, ili ćemo se vratiti na one stare priče birokratskih prepreka i procedura? Evo, gospodine Rajčević, možete vi prvi, s obzirom da ste vi i tu temu zapravo na neki način ovako spomenuli. Da, pa vjerujem da će se jednostavno morati, pritisak na gospodarstvo će biti toliko velik da jednostavno ta fleksibilizacija radnog prava će se morati dogoditi prije ili kasnije. Zato što će inače firme biti prisiljene ili otpuštati radnu snagu ili optimalizirati poslovanje na najmanju moguću mjeru i imati isključivo kadrove kratkoročno zaposlene da bi im obavljali određene aktivnosti koje su recimo vezane isključivo za te COVID, recimo limitacije koje su opet došle od strane vlade. Kažem, još jedan primjer je taj da imate blagajnicu koju, nažalost, koja ne može raditi svoj posao zato što je cash and carry zatvoren, a ne možete ju preraspodijeliti, odnosno u nekim zemljama jugoistočne Europe ne možete ju preraspodijeliti na neko drugo radno mjesto, što onda ostaje poslodavcu. Tako da će zemlje, odnosno politike će morati ući u taj segment prava i zajedno sa socijalnim partnerima i sa poslodavcima dogovoriti što je najoptimalnije za što brži izlazak iz krize. Dobro. Gospodine Nevistiću, vi ste pokazali fleksibilnost što se tiče razgovora sa državom, što ste govorili sa veledrogerijama. Očekujete li za uzvrat sličnu fleksibilnost općenito za poslovanje u Hrvatskoj? Pa gledajte, COVID je samo jedan dodatan, rekao bih, problem ili issue u vezi sa likvidnošću zdravstvenog sustava. Tako da mi vezao jedno uz drugo, on samo je, nažalost, ubrzao ili produbio sami, znači, problem. Što se tiče
fleksibilnosti radne snage, ja mislim da ako smo omogućili rad od doma, ako smo omogućili neke fleksibilnije načine ovoga poslovanja, da bi to trebalo zadržati, to je ono što se kaže svako zlo za neko dobro, jer smo shvatili da neke stvari koje su mislili da se, ja sam već rekao ranije, farmaceutska industrija dosta konzervativna, rekao bih dosta preokrenula, uspjela usmjeriti na virtualne, na digitalne kanale, nešto što nedavno je bilo nezamislivo. Sami likvidnost zdravstvenog sustava, fleksibilnost je tako da će ovisiti o svim drugim parametrima kojima su kolege ranije govorile. Duljina krize, kako će se povlačiti sredstva iz Europske unije, kako će uopće financijski okvir za ovu i za iduću godinu izgledati, jer na osnovu toga zdravstvo ili zdravstveni proračun, jedan od najvećih korisnika tog proračuna, će na osnovu toga napraviti plan, vidjeti koliko se i što se može plaćati od usluga do, ne znam, inovativnih terapija i tako dalje. Ono o čemu se mora voditi računa je da dostupnost novih terapija radi ishoda liječenja, znači stanovništva će morati se naći nekakav balans i da se dio sredstava preusmjerava u nove tehnologije, u nove inovativne terapije s obzirom na poboljšanje samog zdravlja stanovništva. Što se tiče države, vjerujem da uz povlačenje više sredstava, slažem se sa kolegom Pavišićem da to mora biti u sklopu određenih programa, uvjeta koje moramo zadovoljiti, znači neće biti šakom i kapom, će znači onda sama država omogućiti ili trebati omogućiti fleksibilnije, znači i radno pravo i mogućnosti za kompanije, jer to nekako novo normalno, mislim da povratak na staro normalno više neće biti tu, nego da ćemo morati znači se privikavati na neko novo normalno u kojem neka pravila i neki zakoni moraju jednostavno biti promijenjeni, jer smo sad već toliko daleko tim, nema smisla jednog se vraća natrag. Tako da evo, to bi bio kratak odgovor. Špiranoviću, kaže se ne štedi se kad se nema, nego kad se ima. Dakle, sad je samo pitanje kako bi se država i kako se država treba ponašati u ovoj situaciji krize, a tu možemo čak govoriti i o sljedećoj godini. Ja bi još samo tu ubacio jedan mali detalj, to bi bilo i pitanje onda za vas. Iza nas su izbori. Ako je suditi prema tim rezultatima, Hrvatska će dobiti jednu homogenu vladu, dakle neće tu biti puno nekakvih stranaka koja će vući svaka na svoju stranu. Je li to ujedno i prilika da nekakva homogena vlada jednostavno povuče određene poteze, znači da više nema onog izvlačenja kao koalicijski partneri neće, pa ovo, pa ono i tako dalje. Dakle, ako imamo homogenu ekipu, da li se tu mogu povući i da li se očekuju određeni reformski zahvati ili sad jednostavno nije vrijeme za to? Samo mikrofon. Ono što je dobro je da je zapravo izgleda da ćemo jako brzo dobiti kontinuiranu vladu koju smo imali i mogu se nastaviti projekti, to je vezano i za natječaj jako bitno i za sve ostalo. Nama bi zapravo Europa i gleda na koju brzinu ćemo mi riješiti konstituciju nove vlasti. Ono što je najava je zapravo vrlo optimistična, da je najavljeno smanjenje poreza na dohodak i na dobit, što uopće nije očekivano da će ići već sa 1.1.2021. Smanjuje se sa 36 na 30 i 24-20 dohodašima i porez na dobit na 10%, što je zapravo povratak novca upravo u realnom sektoru da se može više trošiti. I zapravo povećanje potrošnje država ne mora uvijek samo namicanjem od Europe, nego možemo i vlastitim sredstvima pokušaj da privreda ostane u dobrom stanju. Tako da ovo što sad vi najavili ima i druge poluge. Pazite, država ima različite, znači ta središnja banka naša, Hrvatska narodna banka još uvijek ima velike zalihe novca. Mi zapravo imamo načina na koji ćemo se pomoći, ili će se dobiti moratoriji na neke kredite, ovo što traže prevoznici, moratoriji na leasing kućama i tako dalje, to jedan dio će morati ići odobrenja. Nama prevoznički sektor i ona Horeka je vrlo zbog turizma u vrlo teškom stanju u budućnosti. Tako da će nekoliko mehanizama se koristiti, ja sad moram vjerovati da će postupiti najbolje što je moguće. Svi ćemo biti svjedoci tome. Vidite da se i osnivala nedržavne udruge poduzetnika koje imaju neprestane zahtjeve da se recimo PDV plaća po naplati, što do sad nije bila praksa. Trenutno je izašlo vrijeme 3 mjeseca, za sad je ostalo to stanje. Vidjet ćemo da li će država zadržati taj mehanizam koji je odličan za poduzetnika. Znači, država može malim postupcima ipak pomagati. Smanji parafiskalne namete kojih ima nebrojeno.
da bi se zapravo probali približiti ekonomijama drugih država. Naši susjedne države nemaju ovakav pritisak države. Je li sad, da tu mogu komentirati vrijeme za nekakve reforme ili jednostavno ovo sad nije vrijeme za to? Ili vrijeme za ovakve? Ne, nećemo mi možda dobiti nikakvu reformu javne uprave državne sada, to je gotovo sigurno, to je dugotrajan proces. Ovo smanjenje, spajanje ministarstava je zapravo zadržavanje broja ljudi, ali sa možda nešto malo učinkovitijim radom. Ne vidim ja nikakvu tu promjenu u tom smislu još uvijek. Dobro. Što se tiče promjene poslovanja u vašim firmama gdje radite, gospodo, dakle, opisali ste sve promjene koje su se dogodile. Prije svega, naravno, i rad od kuće, i ta digitalizacija, i online. Hoće li većina od toga ostati ili ćemo se, kad gospodin Nevistić nam dobavi cjepivo, jednostavno se sve vratiti na staro? Evo, gospodin Pavišiću, može prvi. Pa ono što je sigurno je da ništa neće biti kao prije. Znači, evo, konkretno što se tiče ABB-a, normalno ABB kao globalna tvrtka ima pravila koja vrijede za sve njene tvrtke u svijetu, tako da je naš plan minimalno do kraja godine da ćemo biti u ovom režimu. Znači, mi danas radimo 3 dana od kuće i 2 dana dolazimo u ured, s tim da su različite smjene, znači da je kontakt među ljudima moguć samo za polovicu svih zaposlenika, u slučaju problema da imamo bar jednu polovicu firme koja je funkcionalna. Ono što globalni menadžment tvrtke sada nagovješćuje je da će u budućnosti to postati jedna trajna stvarnost, da će se ići u smjeru pojačavanja rada od kuće, a to neminovno sa sobom nosi i traženje manjeg adekvatnog prostora, rezanje troškova, reguliranje troškova ljudima koji rade od kuće. Znači, jednom kad ovakva promjena krene, bit će ju teško zaustaviti, a s druge strane ne bi je trebalo iz naše perspektive niti zaustavljati, jer ako je mjerilo poslovni rezultati neke efikasnosti, vidimo da efikasnost ljudi koji rade od kuće ne pada, dapače, komentari ljudi su da rade više od kuće nego kad su u uredu, s jedne strane, a s druge strane mislim da je to i dobar put da nađemo neki pravi kompromis između jednog privatnog obiteljskog života, obveza i poslovnog života. U tom smislu meni se čini da ovakav režim rada pozitivno utječe na zadovoljstvo zaposlenika s jedne strane, s druge strane to može biti jedan poticaj na, vidimo, osiromašenom tržištu rada stručnim kadrovima u Hrvatskoj za zaposlenje u tvrtkama koji mogu pružiti takvu neku mogućnost. Ono što je dan danas problem, znači mi smo i prije razmišljali o intenziviranju rada od kuće, no pravni okvir baš rada kod kuće i tehnički uvjeti toga su toliko rigorozni da je to prije COVID krize bilo nemoguće de facto, a vidimo da u roku od 2 tjedna se sve posložilo i sve se može, i ono što je sljedeći korak je da vlada jednostavno, ona danas žmiri na jedno oko, jer kad bi rigorozno se vodila zakonom o radu, sve tvrtke u Hrvatskoj bi plaćale kaznu za način rada kakav je danas. Znači, prvi korak bi trebao biti da se jednostavno u zakon implementira ono što je moguće, jer je to jedini način da se poslovni procesi nastave kako treba i kako su danas. Dobro, evo, dali ste mi ideju, možda da skrenem pozornost ministru financije kako može napuniti proračun da ispisuje kazne za rad od kuće. Jer u principu čisto sumnjam da i moj dnevni boravak, a ne znam kako, gdje ste vi sada, imaju te minimalne tehničke uvjete, ove vatrogasne aparate ili kako to već zapravo. Što bi ja sad tu sve oko sebe trebao imati? Ako ništa drugo, ne natpis exit. Gospodine Rajčeviću, jeste li kod kuće ili na poslu? Trenutno kod kuće. Radim od kuće. Slična situacija kao i ABB-u, isto smo odlučili da svi koji mogu raditi od kuće trebaju raditi od kuće. Smo u isto vrijeme dozvolili da dođu u naše urede i ako žele rade iz ureda, uz limit 50% kao u ABB-u kako bismo
bili sigurni, ne daj Bože, da se zaraza počne širiti među zaposlenima, da imamo barem jedan oblik kontinuiteta poslovanja osiguran. Hoće li to ostati tako i kad ovo prođe? Jedan dio već sad znamo da će ostati i već je inkorporirano naša grupna pravila, to je socijalna distanca među zaposlenima, gdje je već sad uvedeno da bez obzira što bude sa COVID-om, 2 metra distanca između zaposlenih, a mi imamo open space u uredima, da ta 2 metra moramo održavati. U slučaju da se 2 metra fizičke distance ne mogu osigurati, što postoje određena radna mjesta kod nas, moramo naći tehničko rješenje ili kroz neke pleksi barijere, neke druge vidove zaštite, zaštitna sredstva ili nešto. Uglavnom već je sad inkorporirano pravila i nikad neće biti kao što je bilo prije. Neće više, da. Ali opet mi tu na Balkanu volimo se malo i grliti, i izljubiti kad se vidimo i sve ostalo. Gospodine Nevestiću, kako ćemo bez toga? Pa ne znam, vjerojatno teško, ali ja bih rekao da AstraZeneca i prije nego što se desio COVID počela sa fleksibilnošću što se tiče rada od kuće, rada iz ureda. Imali smo određene dane koje smo dozvoljavali, znači prije samog COVID-a, rada od doma i slažem se sa kolegama da je to nije ništa smanjilo produktivnost djelatnika ili zadovoljstvo. Naravno, u 3. mjesecu trebaš biti roditelj, trebaš biti radnik, trebaš raditi online školu i tako dalje. To je bilo jako teško za sve uskladiti. I slažem se da Zakon o radu će morati naći načina kako to uklopiti, kako fleksibilno radno mjesto omogućiti, a na nama poslodavcima je nastavljati to omogućavati, ja bih rekao. Zadovoljan zaposlenik jednako je uspješan zaposlenik koji će to vratiti natrag. Da li ćemo mi ići 100% u radu od doma u odnosu na rad iz ureda? Vjerojatno ne, ali jedan stupanj fleksibilnosti koju smo imali i prije COVID-a će se nastaviti, vjerojatno više olakšati. Trenutno radimo znači jedan tjedan 50% ljudi, drugi tjedan 50% ljudi sa svim dezinfekcijama između, kao što su kolege rekle. Osobno se nadam da će ova pandemija proći pa da ćemo ipak se moći dalje malo grliti, shake hands i tako dalje, da to baš neće ostati za uvijek, ali ajmo vidjeti kako će ići sama pandemija, mogućnost cjepiva i ostalog, ali nadam se da u određenom roku ćemo ipak moći se vratiti u neke, ajmo reći, ustaljene norme ponašanja, ali trenutno sigurno ne. Fleksibilnost na radnom mjestu. Da, nešto kažem što se nas tiče između onog što smo već omogućili i prije COVID-a i ovoga što imamo trenutno u COVID-u, to ćemo sigurno zastupati. Da. I evo, gospodine Špiranoviću, neću vas pitati da li imate kratke hlačice na sebi ili ne. Je li BIS Node otkazao već urede i svi radite od doma? Hoće li tako ostati? Hoćete da ustanem da vidite da imam duge? Nemojte, molim vas. Recite što, za rad od kuće... Je li BIS Node otkazao urede? Ne. Radite svi od doma? Ne, BIS Node se vratili su se ljudi ureda, radimo isto po ovom principu kao kolege što su rekli, ali mi koji smo više terenci, odnosno radimo na terenu, mi imamo izazov, jer moramo imati tvrtke, mnoge tvrtke imaju korporacijski pravilo da ne primaju stranke, a mi radimo B2B biznis i tu su izazovi. Pa onda nosimo vizire, maske, dezinfekcijska sredstva se koriste na sve strane, ali inzistiramo nekad na susretu uživo da održimo ovo što je rekao gospodin Nevestić, ljudskost u komunikaciji. Znate, ne možemo biti digitalizirani, nama je došla, to se zove, u biti je to 7. carstvo, jel? Dolazi digitalizacija ljudi, a to znači da neće biti robota, ali mi smo hibridi postali, ne možemo bez jednog uređaja više živjeti. Odvojite li nam mobitel, mi više nismo taj dan funkcionalni, ali onda ne smijemo izgubiti ovaj dio međusobne komunikacije, jer čovjek je osoba koja komunicira, a našto uživo. Zato je tu, mi smo povređeni dosta svi emocionalno zbog COVID-a, ne samo poslovno. Taj dio nas je mnoge bacio malo u laganu depresiju. Jel? Mi poslovnjaci smo uvijek optimisti, ali kad pogledate od druge ljude, vidjet ćete da neki ne rade kako su radili, samo zato što se ne osjećaju dobro. Ne? Iako znaju svoj posao. Da. A u tome je izazov koji nas čeka. Ali riješimo. Evo, osobno, znači, radim na Al Jazeera Balkans na televiziji i taj period od 15. ožujka dok se nije opet počelo stvarati, bilo je pomalo jezovito, dođem na posao, mi smo malo posao je takav da se ne može raditi od kuće
i dođeš na posao, srijeda je, a imaš osjećaj po prometu i po svemu oko sebe, ništa ne radimo ko da je nedjelja. I to je trajalo neko vrijeme i stvarno je malo čudno, ali ono što sam također primijetio kod sebe, ne znam kako vi, da bez obzira, malo su se i meni promijenile navike i primijetio sam sam kod sebe da ne idem možda više ni u kafić tako često, nekako jednostavno, kod da si nekako zaboravio, kod da si se nekako malo promijenile te nekakve navike, nisam očekivao da će se to tako brzo dogoditi. Evo imamo još, ako se ne varam, 15 minuta koliko će trajati ovo naše današnje druženje. Otvaramo i pitanja što se tiče naših sudionika koji nas gledaju, dakle mogu se otvoriti sada i mikrofoni, ali da pažljivo se jednostavno uključujemo u taj razgovor i u postavljanje pitanja. Inače, što se tiče pitanja koja su nam stigla putem tekstualno, sam vam sva u međuvremenu i postavio, dakle to smo sve u principu riješili. I želim ostaviti samo još dovoljno vremena da svatko od vas može za kraj jednu poruku poslati, nadam se optimizma, pogotovo gospodin Nevjestić. I ostavit ćete mi broj telefona, mislim da se čujemo. Dakle, ima li pitanja? Ne znam jesu li omogućeni mikrofoni sada. Ili možda putem četa, jel? Da, možete i putem četa postaviti pitanje, a možete i na mikrofon. Saša, mogu ja? Može. Jer me se čuje, jel? Čuje se. Ja sam Jakov Dogančić, zaposlenik sam AstraZeneke. Sam malo, imam neku jeku. Prosite, to mi smeta. Da, sad. Htio sam u biti, zahvaljujem se na lijepom predavanju, svašta smo naučili i svašta smo znamo, jel? Jedino sam htio sad komentirati, Saša, rekli ste idete manje u kafić, jel to dobra navika? Jel to, vaš ovo komentar, je vam to neka navika koja vam se sviđa? I onda da razmislimo samo iz perspektive onog malog poduzeća, onoga di više ne idete pit kavu, jel to dobro za njega? Pa onda. Da, apsolutno se slažem, zapravo i nije dobro, ali mislim da, dakle, stvarno backbone gospodarstva jesu te male tvrtke. Da li je to odlazak u teretanu pa si počeo, više ne ideš ili vježbaš doma, da li je to odlazak u kafić pa tamo malo pročitaš novine, imaš nekakvih svojih 15-20 minuta za sebe. Samo kažem da se jednostavno promijenilo i to sam baš neki dan sam zapravo shvatio da je promjena došla, nije ni isforsirana, ne radi se tu ni o strahu od kontakta ili da sad ulaziš u neki prostor gdje su neki drugi ljudi, upravo suprotno i volim se družiti i sve to skupa, nego samo do promjene je došlo. I ok, možda jednostavno će s vremenom se vratiti kako je bilo, ali vidjet ćemo jednostavno. Sad da mi nešto i fali, ne, ali da li ima posljedice na male biznise, vjerujem da da. Da. To nam je odgovor na ovo pitanje ko će prvi stradati u ovim novom normalnom, ne? Tu. Da. Stotine tisuća malih koji čekaju baš tog jednog koji je trebao doći u teretanu i na kavu. Dobro. A sad ima aplikaciju za vježbanje kući i pije kavu sa suprugom ujutro. Da, i onaj koji je napravio aplikaciju, vjerojatno onaj $1 uspije naplatiti. To je istina. Da. Mislim da je tek prave razmjere ove krize ćemo vidjeti kroz neki period, sljedeće godine, ovisi koliko skupa će zapravo ova kriza trajati. I na koji način će se sve skupa odraziti. Ono što je za razliku od 2008. što je rekao i gospodin Špiranović, dakle ovo se ne radi o tome da je puknuo nekakav balon, da se nešto dogodilo. Obično kad krize krenu, neki balon je puknuo, da li je to bio tehnološki svojedobno, da li je to bio nekretninski. Sada jednostavno je sve stalo na cijelom svijetu u jednom određenom trenutku. Kriza je bez presedana, dakle nema udžbenika koji će nam reći kako se treba u tome ponašati, niti nekog udžbenika koji će možda nam reći šta će se dogoditi sljedeće. Samim time teško će se biti nositi, možemo predvidjeti posljedice, možemo pretpostaviti što bi moglo biti kao posljedice, ali ne možemo biti 100% sigurni. Iz dva razloga. Nikad se ovo nije dogodilo, drugi razlog zapravo što ne znamo koliko će to sve skupa trajati i kakve će to implikacije imati kao nekakvu lančanu reakciju.
Imamo još 10 minuta do kraja, mislim ako nema više pitanja, mogli bismo ići lagano zaključivati i da svatko da nekakvu zaključnu riječ, a vidim sada i da imamo jedno pitanje, odnosno konstataciju, kaže vinari su oni koji su među prvima zapali u probleme. A da, vidite u čemu, proizvodnju su napravili vinari, a uslužne djelatnosti koje su trebale u Horeca kanalu upiti te proizvode nisu imale kome plasirati. Srećom pa vino može ostojati 1 godinu, izgleda da je još bolje do godine. Ali to ne znači da oni imaju prihod u ovoj godini. Znate, treba preživjeti ovu godinu. Ovaj komentar na vinare vam je odličan. A tu pokazuje da mi kao država moramo promijeniti smjer i da sa usluga se moramo prebaciti na proizvodnju, što nije uopće jednostavno, ali sad smo barem osvijestili taj dio. Da, evo, konkretno ovo je proizvodnja vina. Da, na uslužnom dijelu nema reakcije. U principu i auto je proizvodnja, ali svi znamo da kada se nađe u nekakvoj situaciji gdje čovjek kaže dobro, auto mi je star 5-6 godina, mislio sam ove godine možda ga zamijeniti za neku mlađu verziju, nema veze, budem sljedeće godine, nek prođe ova godina pa ću vidjeti. I premda možda ta osoba i nije financijski pogođena ovom krizom, kako da kažem, lančana reakcija. Ima li još neko pitanje? A po vama, po svim zapravo panelistima, to što ste sad vi, Saša, rekli, znači čovjek je mislio kupiti auto, nije ono, šta sada ste u prilici, ne znam, nekog, ne znam, da vodite ovu državu, ili ne znam, da ste ekonomski, mislim, svi ste ekonomisti, šta bi rekli tom čovjeku? Mislim, ja znam šta bi, ali da čovjek štedi ili da troši? Za koji stav? Mislim, ja mislim da je za ovog vinara bolje da mi za šta da štedimo ako možda na godinu taj naš vinar će zatvoriti, ali mi nismo ove godine kupovali, mi više to vino nećemo moći kupiti, mislim, hoćemo te ostatke iz 2019. Ali neće biti, ne znam, berbe iz 2021. i tak dalje, tako da, u biti ne, ako svačete pitanje, znači šta bi, idemo trošiti ili idemo Evo, ja ću ga samo malo preformulirati, pa će našim panelistima možda čak biti izgodnije ovako odgovoriti. Evo, recimo, gospodine Pavišiću, imate brata i sestru i dođu vam, jer se vi razumijete u ekonomiju, oni nisu to po struci, i kaže, Igore, šta da radimo? Da li da štedimo ili ne? Pa ja sam inženjer, morate biti iskreni. Na to. Šta biste im rekli, svom bratu i sestri? Pa rekao bi da slijede moj primjer. Znači, evo sad smo se dotakli i malih restorana, kafića, vina. Moj primjer bi bio da danas u 2 sata sa svojim ključnim kupcima idem podržati i vinare i vlasnike restorana, znači potrošnjom. Samo potrošnjom. Ono što je, sad se malo šalimo, ali ono što je u Hrvatskoj možda u ovim vremenima jedna prednost je da dosta investicija u državi. Još uvijek država je veliki igrač na tržištu i država je ta u stvari koja kroz velika poduzeća gdje još uvijek ima većinsko vlasništvo diktira investicije. Ono što je dobro je da se puno lakše može zaštititi u financijski neke. Država je ta koja mi se čini još uvijek svjesna da mora držati taj investicijski ciklus da jednostavno gospodarstvo može disati dalje. Gospodine Rajčeviću. Pa da se radi o mom bratu i sestri. Rekao bih im da život što je više moguće normalno. Ne ustručavati se sad i limitirati od svega. Ali naravno sad neke egzibicije, neka pretjerana trošenja koja nisu baš nužno potrebna, da se zaustave i da se taj dio sredstava ipak stavi sa strane za neke crne dane. Neke stvari koje smo si mogli možda priuštiti svi, čak i mi možda veliki poslovanju u ovoj krizi, ovih par mjeseci krize, je da smo mogli i griješiti. Imali smo recimo možda tu neku financijsku zalihu koju smo mogli trošiti čak i uz neke greške. Bojim se, s obzirom da imamo nesigurnost sad koliko će ovo trajati. Može trajati, Boga pitaj, da više nemamo pravo ni na greške. Tako da racionalno upravljanje resursima
mislim da bi bilo poželjnije od potrošnje. Same Znači, jedan potroška. oprezni. Ja sam mislio reći biti u principu investirati u ono što je nužno i potrebno, a sve stvari nice to have razmisliti, ovisno o tome koliko imaš zalihe sa strane i vidjeti koliko dugo će kriza trajati. Apsolutno investirati u potrebno i nužno, jer bez investicije i razvoja ne možeš ići dalje. A sad, volio bih, it is nice to have, možda parkirati i razmisliti o tome, ovisno o tom koliko dugo će kriza trajati. Ali sigurno ne zaustaviti sve investicije i sve, zato što bez toga nema naprijed. Da, znači vi ste sad svom bratu i sestri rekli, gle, troši samo na ono nužno. Znači zapravo ste rekli štedi. Pa s obzirom da znam koliko imaju sa strane. Ali možda je racionalnije upravljanje. Ako neka investicija nam donosi benefit, znači taj dio cost-benefit analiza i unapređenje poslovanja, taj dio mora ostati. Mi moramo rasti, moramo se razvijati. Svi, čak i retail sektor, naravno farmacija prije svega. Samo racionalnije, opreznije raspolaganje sredstvima. To je to. Ne opća štednja, jer vodi u ponor svih nas. Gospodine Špiranoviću, evo i moram vam prenijeti pozdrave od Perice Oroza, koji vas srdačno pozdravlja putem četa. Odgovorio sam mu na poruku, poznajemo se. Hvala Perice da je vrlo konstruktivan na pitanjima, ona mi je neke teme malo još pomogao otvoriti. Sad, Miroslave, hoćete li vi ove godine promijeniti auto, kupiti novi? Ja imam auto koji je 3 godine stari, mislim da bi sad bilo... Istekla ova, kako se to kaže, garancija? Nije ne izašla garancija, tako da još ćemo sačekati. Ali recimo godišnji odmor nisam htio ni malo skratiti, ni ga mijenjati zbog ovih uvjeta. Znači, ono što moramo paziti na zdravlje sebe, na svoj, ovo što je rekao gospodin Pavišić, na obiteljski dio, tu uopće nisam za nikakvu štednju. Znači, odmorite se, ljetujte ako možete, potrošite u kafiću. Nije istina da nam je to uskraćeno. Uskraćeno nam možda neko kapitalno investiranje, promjena stana ili nešto drugo, ali ovaj dio nam je na raspolaganju i dalje time pomažemo ekonomiji. Znači, nas je malo i Hrvatsku će samo održati ljudi koji ipak potroše novce. Jer sad nema stranaca koji ovdje troše, to moramo osvijestiti isto. Gdje ćete ljetovat, gospodo? Ajde, ko će prvi, Igore? Kao i svake godine, malo lošiji. Znači, u Hrvatskoj se troše novci, to je dobro. Gospodine Neviciću. Ista stvar, vrsi mulo kod Nila kao i svake godine. Primošte. Južni dio Hrvatske isto, znači u Hrvatskoj. Znači, svi ćemo ostati u Hrvatskoj, tu ćemo malo potrošiti, nećemo kupovati nove aute ove godine, to smo zaključili, ali dobro, nemamo ni automobilsku proizvodnju pa nam je to oprošteno, ali zato imamo vinare, nemojte to gospodo smetnuti s uma, imamo i poljoprivrednu proizvodnju, dakle, treba tako družiti se, pojesti, popit, poštujući pritom naravno sve epidemiološke mjere i držati tu nekakvu ipak socijalnu distancu. Evo, mi smo došli, taman je 11 sati, ja mislim da nema ni potrebe, sad mislim da bismo s ovim mogli mi zaključiti što se tiče, osim ako ima neko potrebu još nekakvu završnu poruku poslati, dapače, može slobodno. Želi li netko? Ne. To je to. Znači, rastaćemo se tako sa lijepim željama i u nadi da će nam jesen izgledati puno bolje. Uvijek se može dogoditi da virus zapravo samo i nestane, ugasi se samo od sebe kao što se dogodilo i sa SARS-om, ili tako, prije koliko 10-ak godina otprilike. Ako ništa drugo, tu je gospodin Nevistić sa cjepivom na kojem rade. Uzdamo se u vas ako se drugčije ne dogodi i da će možda i oslabiti, pa će jednostavno i ovaj udar, dakle, i samim time biti kratkotrajan, samim time oporavak će onda biti puno brži i gospodo, nadam se da onda na tragu toga da sljedeći put kad se vidimo će to biti zapravo i uživo. I samo za kraj to jedno pitanje, taj networking, jel vam fali? Pa da, pričali smo, ovo je lijepo sve, video, sve ok, vidimo se, razgovaramo, ali da, taj ljudski dodir, mislim da je Špiranović rekao, ipak smo mi socijalna bića, ljudski dodir,
i treba to pokušati normalno u sve mjere, u sve pažnje i to mislim da to treba naći načina i za to. Da, Saša, imam prijedlog, prenosim vam pozdrave gospodina Hrvoja Pokupica iz ambasade Švedske, oni su zapravo organizatori ovog panela i kažu da su reakcije onih slušatelja vrlo dobre. Znači, prošli smo ovaj test. Ja ću biti jedan od inicijatora da ovako ekipu skupimo za stolom uživo, ako bude moguće kada izađemo iz ovog prvog, drugog i trećeg vala. A onda kad nađemo uživo, onda možemo i ono vino negdje potražiti, pa poslije popiti. Slažem se i svi koji su nas naravno i gledali, možemo pozvati da se pridruže. I sad, evo vidite, da smo sada na nekakvoj konferenciji, da smo sada na nekakvoj dvorani, sada bi završili recimo ovaj panel i pozvali bi ljude na jedan coffee break, izašli bi malo van, minglali bi, družili bi se i to bi zapravo bila jedan totalno, ono što smo navikli. Pomogli kafićima, pomogli vinarima, evo. Da, hvala vam puno na vašem vremenu, hvala vam na vašim insights, kako se vaše tvrtke i vaše firme donosite sa ovom krizom i što zapravo očekujete u ostatku godine i sljedeće godine. Hvala svima koji su nas pratili, koji su nas gledali, koji su slali svoja pitanja i koji su se uključili i nadam se stvarno da će biti prilike, ako ništa drugo, da ponovimo nekako ovako druženje, a ako ne, onda naravno da pače uživo. Hvala još jednom svima i znam da ćemo svi imati potrebu, to sam isto tako pročitao jedan članak, s obzirom da vapimo za tom nekakvim društvenim kontaktom, 90% ljudi na kraju ovakvih nekakvih video konferencija i sve mahne u kameru. Bog, Đelja. Pozdrav. Drago. Lijepi pozdrav.